Hranici sam troje djece od moje sestre koja je tragično izgubila život prije 7 godina. Moj suprug i ja također imamo troje djece. Bilo nam je malo naporno, ali nadam se da će se taj napor isplatiti, jer oni su dobri i djeca i đaci. I čast mi je takvoj djeci da budem i roditelj i staratelj.